Uvjeti ispod svakog dostojanstva stvar su prošlosti na riječkoj onkologiji. Naime, za najviše 2 mjeseca bit će dovršeni radovi na uređenju 150 godina stare vile Gorup, koja se nalazi u sklopu riječkog KBC-a i u kojoj su se liječili najteži bolesnici. Deprimirajući derutni prostori zamijenit će moderne, novouređene, prostrane i svjetle prostorije. Svega toga ne bi bilo da županija nije uvidjela problem i ponudila financijsku pomoć, iako to nije njezina obaveza. Ja se i ovom prilikom u ime našeg ravnateljstva kliničko-bolničkog centra zahvaljujem, dakle, Primorsko-goranskoj županiji, koja je stvarno jednom velikom donacijom osigurala, znači, sredstva koja su poprilična. Dakle, mi računamo da će se negdje do kraja sigurno više od 3.700.000, negdje nešto manje od 4.000.000, dakle, kuna utrošiti na tu adaptaciju. Završeni su grubi unutarnji radovi, opremljeni sanitarni čvorovi, postavljaju se podne obloge i uređuje fasada, a sve poštujući upute konzervatora. Tu će se nalaziti dnevna bolnica i specijalističke ordinacije. Najčešće su to bolesnici sa rakom dojke, znači kolorektalnim karcinomom i tumori pluća. Ovdje gravitiraju bolesnici iz 3 županija, naravno naša, Primorsko-goranska, ali i Istarska i Ličko-senjska. Dnevno ovdje tretiramo oko 80 bolesnika koji primaju citostatsku terapiju. Lista čekanja za onkološku terapiju bez obzira na radove ne postoji. Dnevna bolnica se dijelom preselila na internu kliniku i radi od 7 do 21 sat uveče. Svi oboljeli unutar 72 sata imaju pregled onkologa, terapiju i savjet psihologa. Dokaz je to da je dobrom organizacijom, dodatnim angažmanom i entuzijazmom djelatnika sve moguće. Pa ovdje radim više od 20 godina i tu sam provela čitav niz i noćnih i dnevnih dežurstava i naprosto ovo je sada neusporediv prostor i svakako našim pacijentima će ugodnije ovdje dobivati sistemsku kemoterapiju nego u ranijim uvjetima koji su stvarno bili nezadovoljavajući. Nije lako živjeti sa spoznajom da boluješ od teške bolesti, ali ovo ulaganje omogućit će pacijentima liječenje u najmodernijim uvjetima. Liječnici vjeruju da će i taj pozitivan psihološki moment pridonijeti lakšem suočavanju s bolešću i teškim liječenjem.